Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, vrijeme je za Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, u nastavku donosimo najvažnije vijesti s vašeg područja. Evo koje. Raste broj hospitaliziranih i umrlih od posljedica zaraze koronavirusom u Virovitičko-podravskoj županiji. 8 novo zaraženih, 2 umrlih i 11 hospitaliziranih, današnji je epilog koronavirusa na tome području. Na 10. pekmezijadi u Dugoj Međi najbolji pekmez kuhale su članice udruge Rukotvorine iz Denaca. Tradicionalna manifestacija i ove godine okupila i braniteljske udruge koje su se natjecale u starim sportovima. Turnir u mini rukometu okupio je u Virovitici 6 ekipa i pokazao da su svi nakon epidemiološke pauze željni sportskih susreta. Slavili su slatinski rukometaši i virovitičke rukometašice. U posljednje 24 sata zabilježena su 704 nova slučaja zaraze koronavirusom, a umrlo je 10 osoba. Tako je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas 4199. Na bolničkom liječenju je 518 pacijenata, a kao i jučer 57 ih je na respiratoru. Dvojica muškaraca 1944. i 1954. godište nove su žrtve COVID-19 u Virovitičko-podravskoj županiji. Uz infekciju koronavirusom obojica su imala i brojne komorbiditete, priopćuje županijski stožer civilne zaštite. U protekla 24 sata na tome području testirano je 59 uzoraka, a 8 je osoba zaraženo koronavirusom. Troje ih je iz Virovitice i Suhopolja, te po jedna osoba iz Gradine i Lukača. Na bolničkom liječenju u Općoj bolnici Virovitica trenutno je 11 COVID pacijenata. Tradicionalna, a ove godine i jubilarna 10. pekmezijada okupila je proteklog vikenda u Dugoj Međi kod Orahovice 4 ekipe. Najbolji su pekmez kuhale članice udruge Rukotvorine iz Zdenaca. No nije kuhanje pekmeza jedina aktivnost na toj manifestaciji. I ove su godine održane braniteljske igre u starim sportovima, a posjetitelji su uživali i u bogatom kulturno-umjetničkom programu. Manifestaciju je, kao i sve do sada, organizirala Udruga hrvatskih branitelja dragovoljaca Domovinskog rata iz Duge Međe. Nema dobrog pekmeza bez slatkih i zrelih šljiva i bez dugog miješanja. Dobro to znaju u Zdencima, gdje je kuhanje pekmeza neizostavna aktivnost u posljednjim danima ljeta. Trebaš ima živaca, ljubavi. Samo šljive ili ide i šećer i nekakvi začin? Ide šećera, ide šećera. Pa eto tu na 30 kila šljiva, pa jedno 3 kile. Ako su šljive zrele i slatke, onda ne treba puno šećera. A ne kuha se pekmez samo u Slavoniji. Kako to rade u Zagorju, na pekmezijadi u Dugoj Međi, uz ples su pokazali članovi udruge dragovoljaca veterana Krapinsko-zagorske županije iz Zaboka. Je li u Zagorju muški ili ženske kuhaju pekmez? Pretežno ženske. Tu se učim, po savjetu žena. Pekmez od čviljeva, zapravo svi znamo kakav pokus mora imati. Mora biti autohtoni, šljiva se mora osjetiti, kakve god sastojke mi unutra stavljali. Dobro, imate neku tajnu, ali stavljate nešto posebno? Da, i to je tajna. Tajne nema u dijabetičkoj udruzi iz Orahovice. Njihovi članovi stalni su natjecatelji u kuhanju pekmeza na ovoj manifestaciji. Čujte, ja vam tajnu ne mogu reći, ali malo šećera stavljamo. A ipak može proći? Može proći. Nama je kao šećerašima drago da se družimo i da smo sa svi skupa tu i to je to. Ove su se godine zbog epidemioloških mjera natjecale samo 4 ekipe. Tko je skuhao najbolji pekmez, odlučivalo je stručno povjerenstvo na osnovu boje, teksture i okusa. Okus vidi se da je prirodan, znači da nema primjesa, to je znači da nema kemije, i to je najbitnije. Domaći pekmez ne smije imati nekih dodataka kao što su neki aditivi i tako nešto slično. Najveću je ocjenu dobio pekmez ekipe iz Denaca, koja je proglašena pobjednicom ovogodišnje pekmezijade. Sve što su skuhale žene iz udruge Rukotvorine, ali i ostale ekipe na ovoj pekmezijadi, završit će u pravim rukama.
Mi ćemo koji svake godine jedan određeni dio pekmeza donirati potrebitima osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić u Zenicima, gdje svake godine doniramo i potrebitima u Orahovici, udruge Jaglac i tako. Dio će pekmeza sigurno je završiti i u tradicionalnim kolačima. Vrijedne ruke žena iz Duge Međe već su pripremile poslastice i ponudile ih posjetiteljima pekmezijade. Najbolje paše za buhtle, pa ima ih više vrsta, ali ja obožavam buhtle i meni je najbolji pekmez za buhtle. Neki brzinski recept za buhtle dobar? Pa nema tu recepta, to je sve odokativno, to su oni stari recepti što su nas bake učile, znači ono brašno, šećer, jaja, kvasac obavezno, toplo mlijeko, nema tu nekakve velike tajne. Nema više tajni ni u sportskim natjecanjima hrvatskih branitelja koje su i ove godine upotpunile manifestaciju u Dugoj Međi. Imamo branitelje iz 4 županije, tako da smo to malo proširili. Takmičili smo se u starim sportovima, u bacanju potkove, alki na slavonsko-zagorski način i bučanju. Nismo išli u neku širinu, ali toliko da se podružimo i sve. Ovom prilikom bi se zahvalio svim svojim članovima udruge, koji su jako puno vremena iz odricanja dali za ovo. A da ne spominjem naše supruge koje su evo i radile stol od kolača, od pekmeza i šljiva, da sve ove naše goste ugostimo i počastimo sa našim delicijama. Još jednom im hvala. Jer uspjeli su u organizaciji Udruge hrvatskih branitelja dragovoljaca Domovinskog rata u Dugoj Međi održati tradiciju i stare slavonske običaje. U povodu dana Virovitičko-podravske županije u Virovitici je proteklog vikenda održan turnir u mini rukometu. Natjecali su se djevojčice i dječaci rođeni 2012. godine iz Slatine, Orahovice, Daruvara, Bjelovara i Virovitice, a najuspješniji su bili slatinski rukometaši. No nije pobjeda na ovom turniru bila najvažnija. Nakon mjeseci pauze zbog epidemiološke situacije, cilj ovog natjecanja bio je i vratiti djecu na sportske terene i privući na bavljanje sportom neke nove rukometaše i rukometašice. Nekima je to najbolji sport na svijetu, neki se u njemu tek okušavaju, ali baš svima je rukomet odlična zabava. 60-ak djevojčica i dječaka, uglavnom 10-godišnjaka, odmjerilo je snage na ovom turniru koji je u povodu dana Virovitičko-podravske županije organizirao Županijski rukometni savez. Ja, počeo sam trenirati zato što sviđa mi se sport i tako sam onda počeo trenirati. Jako ga volim i najbolji mi je sport na svijetu. Treniram 4,5 godine. Zato što nisam više htio ići ono u školi, pa u vrtiću, pa sam onda išao na rukomet. To su najmlađe, znači to je mini rukomet 2012. i mlađe. To su najmlađe djeca, znači oni se u principu igraju, trebaju znači, da bi se privukli, da bi došli uopće u kontakt nekakvi sa sportom i bilo s čime. Znači trebaju se što više takmičiti, što više tu djecu treba nagrađivati i onda ja se nadam da ćemo imati dosta tih sportaša i sportašica u svim sportovima. A da im je rukomet od najmlađih nogu najdraži sport, svjedoče na terenu. A zašto si se odlučila to? Zato mi je jako zabavan taj sport. Kako se postaje najbolja igračica? Što treniraš i pokušavaš ići što više i više. Važno je da se kao mali bave sportom. Da li će to biti rukome, da li će to biti neka univerzalna sportska škola, da li će to biti nogomet, svejedno. Samo neka nešto rade sa sobom, jer kad se sjete sa 10, 11, 12 godina početi se baviti sportom, jako teško će stići vršnjaka koji su se bavili bilo kakvim sportom od 5. 6. godine. U treniranju, ali i natjecanju posljednjih godinu i pol spriječava ih epidemija koronavirusa. Posljedice se najviše osjećaju na dvoranskim sportovima, kojima je neko vrijeme treniranje bilo potpuno zabranjeno. Tako da su zadnjih 15 mjeseci u principu treniralo samo 7 ili 8 mjeseci. To je kao prvo najviše utjecalo na djecu, puno je klubova im se čak ugasila neka godišta jer su djeca otišla na druge sportove ili su jednostavno izgubila interes pošto se ništa ne dešava. Bila su zabranjene i utakmice i turniri i sve. Mi smo imali sreću da nismo izgubili puno djece i radimo sada na oformljavanju i još mlađe godište, 2014. mlađe, tako da ne izgubimo ni jednu generaciju. Puno djece se
raširilo, nisu u sportu, nisu ovdje, nisu ondje, roditelji se boje, ne dozvole djeci da idu na ta takmičenja, ovo ono, tak da situacija nije katastrofalna, ali je alarmantna. Trebali bi, mi kroz te turnire i kroz to sve skupa pokušavamo, znači da umasovimo taj sport i muški i ženski. Pa cilj ovog turnira nije bio pobjeda, već stvaranje dobrih sportskih navika. Ipak, medalje oko vrata svima su poticajna nagrada. Jako sam sretna zbog toga jer sam dobila prvo mjesto, smo osvojile i baš mi je danas rođendan. Od 6 rukometnih ekipa iz Slatine Orahovice, Daruvara, Bjelovara i Virovitice, među dječacima zlatnom medaljom okitili su se igrači rukometnog kluba Slatina, a od djevojčica najuspješnije su bile rukometašice 1, 2, 3, 4 Virovitice. A u sportskoj dvorani osnovne škole Vladimir Nazor idućeg ponedjeljka 13. rujna u 19 sati počinju upisi u besplatnu školu košarke koju organizira ženski košarkaški klub Virovitica. Prijaviti se mogu djevojčice predškolskog uzrasta kao i učenice od 1. do 4. razreda osnovnih škola. Kako je ženski košarkaški klub Virovitica u posljednje vrijeme napravio pravi košarkaški bum u tome gradu, a neke selekcije bile su plasirane i u završnicu prvenstva Hrvatske, pozivaju sve zainteresirane djevojčice da im se pridruže i postanu dio te lijepe košarkaške priče. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Sutra će biti pretežno sunčano i vrlo toplo, mjestimice i vruće. Vjetar će biti slab i umjeren istočni i sjeveroistočni, na istoku i jugoistočni. Na Jadranu će puhati slabo do umjerena, podnove lebita ujutro i jaka bura, a danju zapadni i jugozapadni vjetar. Najniža temperatura zraka bit će od 8 do 13, na Jadranu između 18 i 23, a najviša dnevna od 23 do 28, a na Jadranu između 27 i 30 Celsijevih stupnjeva. Stabilne atmosferske prilike na području cijele zemlje podržavat će nastavak povoljnih biometeoroloških uvjeta. Osjet ugode tijekom noći bit će u granicama svježeg i ugodnog, što će pridonijeti kvalitetnom odmoru. Uz pretežno vedro vrijeme tijekom cijelog dana, većina ljudi, uključujući kronične bolesnike i meteoropate, osjećat će se dobro. Idućih će dana, prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda, biti pretežno sunčano, vrlo toplo i vruće uz svježe jutra u unutrašnjosti. U četvrtak i petak na južnom Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije mala je mogućnost za lokalne pljuskove. Sutra će puhati umjerena bura, a zatim vjetar koji će većinom biti slab zapadni i jugozapadni. Čuli smo kako nas vrijeme očekuje i stigli do kraja današnjeg dnevnika. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Budite i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, doviđenja.